Jeste li znali da je sasvim moguće da vaš glas zvuči ovako? Ili možda ovako? A zašto? Upisani ste u popis birača? Niste upisani, nego ste upisani. Doselili ste, umrli ste. Ljudi, provjerite se u popisima birača kako se drugi ne bi glasali umjesto vas. Rok provjere je do 30. travnja. Za sve informacije nazovite svoj ured za opću upravu. GONG, neka se glas građana čuje.